Na kakve romantične priznanja duet Marine Tomašević i Jurija Galine nagna okupljene na promociji spota njihove pjesme Svaku ti suzu ljubim, reći će vam Jelena Prpoš. Svaku ti suzu ljubim. Kako bi nastala balada Svaku ti suzu ljubim, potreban je bio talent, dobra volja, dva vokala i vjerovali ili ne mail, jer je upravo tim modernim putem komuniciranja pjevač Juraj Galina zamolio Marinu Tomašević da s njim otpjeva ovaj duet. Vrlo skroman, vrlo topao mail, naravno ja sam poslušala ko je taj momak, poslušala sam demo te pjesme koje je radio Marko Tomasović i naravno ta njegova skromnost i naravno lijepa pjesma i njegova boja glasa mi se dopala, naravno sam pristala. Marina već 30 godina uspješno pliva glazbenim vodama, ja pratim kako radi i učim. I nadam se da ću ja u neko dogledno vrijeme imati status koji Marina Tomašević. I želja mu se ostvarila, zapjevao je uz bok Marini, a za njihov singl snimljen je i spot, čije su u večerašnjoj premijeri nazočili prijatelji. Došao sam da vidimo šta je to napravila. Još uvijek dobro izgleda kao što je izgledala onda, evo. Ali već sad sam vidio da jako dobro izgleda. Znači da bi na spotu mogla biti još bolja, ali ipak malo ono, zatjeravanje to. O tome koliko dugo poznaje Marinu, Boris Kosmač kaže kako najbolje svjedoče njihovi zajednički nastup i proživljene anegdote. Nakon jedne od liposukcija na brod sam došao vitak, sjajnog izgleda i tako dalje, ali onda u društvu Marine Tomašević koja voli finu papicu, koja voli fine restorane, ja sam začasio tako Marina dobio nekoliko kila na brodu. Da, nakon moje liposukcije. Da. Evo, to je jedna točno. Znači, naravno učenje ne jesti. Tako je. Imaš jedna tajna, Boris me je odvikao od cigareta. Tako je. Javno govorim, zahvaljujući njemu već mjesec dana ne pušim nakon 30 godina. Darko Domjan već dugo nije izdao novi album, no njegove ljubavne balade mnogi dobro pamte. Ja nisam imao, nažalost, prilike u svojoj karijeri pisati stihove da bih iskazao poštovanje ili nekakve osjećaje prema određenoj osobi ženskoj. To su radili druge, ali ja sam svojim glasom, interpretacijom i svojim osjećajima onda to nekako prenio javnosti, publici i tim ženama dragim. Iako nije glazbenik po struci, Zuhra je, kako priznaje, svojevremeno zavodio svojim glasom. Pjevao pod prozorom. Wow. Jednu ljubavnu baladu. Bilo je uspješno? Pa, to nije nikad uspješno jer je bilo loše vrijeme i morao sam dugo pjevati da bi taj neko otvorio prozor, ali dobro, nema veze. A tko kaže da se romantičan može i treba biti samo prema suprotnom spolu? Najromantičnije je što sam malo prije izveo psa po kiši. Ovaj pas moj, odnosno Tyson, je toliko ušao mi pod kožu da stvarno mu ne mogu da ne ispuni njegove želje. Bili vi romantični ili ne, vjerujemo da će i ova ljubavna pjesma uskoro naći put do srca svoje publike.